Prije nekoliko mjeseci u Rijeci je otvorena gluten-free trgovina Glutine, koja jedina u Hrvatskoj nudi široku ponudu vrhunskih bezglutenskih proizvoda te veliki izbor organske certificirane hrane. U ponudi imaju više od 400 proizvoda. Od brašna, kruha, gotovih, znači keksa, smrznutog jela, što je jako, jako novo, interesantno, sladoled, korneti, znači automatski, sve kategorije moguće u prehrani su pokrivene sa proizvodom, definitivno. Svaki novi klijent donese svog novog klijenta, baš putem te preporuke i kvalitete i povjerenja koje nam daju i naravno sa razno raznim degustacijama. Danas je baš takav jedan događaj gdje će svako od naših klijenta moći kušati ono što se zove bez glutena, ali i sa kvalitetom. U trgovini Glutine, koja se nalazi u Ružićevo 1, održan je tako cooking show svjetski poznatog šefa Marcella Ferrarinija, koji ujedno boluje od celijakije. Savjetnik je za restorane, hotele te profesor u školi kuhanja. Ima i vlastiti program na televiziji Sky. Uz proizvode koje ovdje danas predstavljamo, nije teško spremiti raznovrsna jela bez glutena. Sa malo ljubavi, mašte i predanošću može se napraviti kvalitetan obrok. Proizvođači sve više koriste gluten u svojim proizvodima, što nije dobro, a to čine upravo zbog većeg profita. Vlasnik Gabriele Baričić trgovinu je otvorio upravo zbog intolerancije na gluten. Istaknuo je kako je proizvode bez glutena jako teško nalazio na tržištu, pa je bilo logično da mu posao krene u tom smjeru. Znate kako kaže ono, zubar pa ima pokvarene zube, to si ne možete dopustiti. A ja kao intolerantan pratim tu, znači, dijetu i intoleranciju i itekako stojim iza toga. U posljednje vrijeme zabilježen je porast oboljenja od celijakije, dok je intolerancija na gluten sve izraženija, istaknula je internistica i nutricionistkinja Alenka Brozina. Dosta istraživanja povezuju, znači, gluten sa nekakvim i drugim bolestima, ne samo bolesti kao što je celijakija, koja je, znači, direktno vezana uz nepodnošenje glutena, znači jedini lijek je doživotno izbjegavanje glutena, dokle i nekakve druge, znači, bolesti kao što su najčešće autoimune bolesti, i to autoimune bolesti štitnjače, su zapravo povezane uz znači, konzumaciju glutena, dok se sve više pribjegava nekakvom stavu da se i kod nekakvih upalnih bolesti crijeva isto nastoji pridržavati jedne bezglutenske prehrane, znači to znači kompletna eliminacija glutena iz prehrane. Na policama trgovine Glutine nalaze se i proizvodi tvrtke LT Africa Tef, koja je od 2013. godine jedini uvoznik tefa, jedne od najmanjih žitarica na svijetu. Lako je probavljiva i naravno bez glutena. Tef je žitarica koja raste u Etiopiji i odlična je za stvaranje određenih namirnica, a ujedno ne sadrži gluten. Proizvode od tefa prodajemo u 650 trgovina u Italiji, kao i u Švedskoj, Mađarskoj, Švicarskoj te ovdje u Rijeci. Tef žitarica ima izvanredna hranjiva svojstva, otporna je na vlagu, toplinu, pljesni te dehidraciju. Stoga posjetite trgovinu Glutine i sami se uvjerite u kvalitetu njihovih proizvoda.